Dobar dan, pratite vijesti Vinkovačke televizije. Novi vladini skupocjeni automobili u jeku krize i danas su bolna tema građanima. U vladinom priopćenju stoji kako je realizacija oko kupnje automobila započela 14. ožujka prošle godine, te da je riječ o svojevrsnoj uštedi. 1581 vozilo, od čega se 1328 odnosi na osobna vozila, građane koji svoje ljubimce na četiri kotača jedva otplaćuju i krpaju kraj s krajem s obzirom na svakodnevne troškove života, ovakva vijest ostavila je sve samo ne ravnodušnima. Nezadovoljstvo je dodatno rasplamsao komentar ministra Željka Jovanovića. Hoćete li da dođem kočijom u ministarstvo? Bilo bi mu pametno da se kupi bicikli. Nemam šta reći. Režu plaće svima, a sebi samo trpaju u džepove. Sada komentar je grozno. Eto, ništa drugo. Katastrofa. Nećemo valjda da se voze lošim autima. Nek bar neko dobro živi. Isplata plaća, rješavanje financiranja vrtića kao i zahtjev za smjenom nelegalno sastavljenog upravnog vijeća Vukovarskog dječjeg vrtića Vukovar 2 samo su neke od tema kojih su se dotakli nezadovoljni djelatnici i članovi sindikata vrtića Vukovar 2 koji u najvećem broju okuplja djecu srpske nacionalnosti. Predsjednik podružnice Slavonsko-baranjskog sindikata Jovica Živanović istaknuo je kako je više nego očigledno da se u sve upetljala politika te da se pritome ne brine o interesima djece i zaposlenika. Pojašnjeno je kako je do ovakve situacije došlo jer grad Vukovar kao osnivač nije isplatio 436.000 kuna vrtiću, što je, naglašeno je pred novinarima, utvrđeno rebalansom gradskog proračuna. Ako ova agonija ne bude rešena što se tiče ovog najbitnijeg, a to je plate, mi moramo i sad najavljujemo, znači da ćemo ići u štrajk. Učinit ćemo sve da do toga ne dođe, jer znate ko će trpiti. Vidite, po ovim stolicama to su mala deca koje nisu ni zašto kriva. Nikakve naše igre političke ostale, naš s odraslih, njih ne interesuje. 26. smotra kazališnog stvaralaštva u Retkovcima okončana je glazbeno-scenskom kazališnom bajkom u kojoj su uz retkovačke glumce sudjelovali i glumci Osječkog hrvatskog narodnog kazališta Jelena Perčin i Aleksandar Bogdanović. Kada je pak riječ o ovogodišnjim laureatima, prosudbeno povjerenstvo smotre najboljom predstavom proglasilo je predstavu U godinama gladi dramske grupe Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Didak iz Gradnića. U godinama gladi nagrađena je ukupno 4 kategorije, među kojima je i ona za najboljeg redatelja, odnosno redateljicu. Moram reći veliko iznenađenje, jer stvarno nismo, pa mogu reći, ništa očekivali zapravo. Došli smo eto na taj dan kad smo trebali igrati predstavu i u interesu nam je bilo samo da napravimo što bolju predstavu i da dobro iskomuniciramo s publikom. I evo, na kraju smo dobili 3-4 nagrade, pokupili smo dosta toga što nismo očekivali. I sporta. Odbojkašice Vibro Betona u trećem kolu mini lige prve skupine prve A lige gostovale su u Poreču, gdje ih je istoimeni domaćin porazio s maksimalnih 3-0. Porečanke nisu imale težak posao. Prvi set su dobile 25-12, drugi 25-17, a treći 25-16. Vibro Beton će u doigravanje za prvaka ući s pozicije broj 4, što mu u četvrtfinalu svakako donosi prednost domaćeg parketa protiv Azene ili Kaštela ili Dalmacija Cementa. To još nije izvjesno. Do kraja aktualne mini lige ostala su još 3 kola. U sljedećem će se opet sučeliti Vibro Beton i Poreč, ovaj puta u Vinkovcima, i to već u srijedu. I na koncu o vremenu. Sutra će biti umjereno do pretežno oblačno, a ponegdje i maglovito uz mogućnost za slabu rosulju. Malo kiše u Slavoniji bit će u noći i ujutro. Minimalna temperatura zraka od -1 do -6 u Slavoniji, maksimalna uglavnom između 8 i 13 Celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima. Ostanite uz naš program. Hvala za pozornost i doviđenja.